sklopu podrške obrazovanju općina Cazin realizira projekat povećanja obuhvata djece predškolskim odgojem. Kroz ovaj projekat je svoj djeci sa područja općine pružena mogućnost za rani razvoj učenje. Ja sam dijete, imam pravo na igru i druženje. Procjenjuje se da je u našoj zemlji tek oko 12% djece obuhvaćeno predškolskim odgojem, što predstavlja problem čije se rješenje još ne nazire. Da se uz malo dobre volje i kreativnosti može napraviti pomak, pokazuje primjer općine Cazin, koja je ove godine, zahvaljujući podršci UNICEF-a, u predškolski odgoj uključila skoro 2000 djece, dobio od 3 do 6 godina. Zahvaljujući projektu Ja sam dijete, imam pravo na igru i druženje, i djeca iz najudaljenijih cazinskih naselja ove godine obuhvaćena su predškolskim odgojem. Armin Zdareć. Koliko imaš godina? I gdje se ovo nalazimo? U Šturoć. U Šturoć. Otkad ideš u ovu malu školu? Puno dana. I kako ti je? Dobro. Zbog čega ti je dobro? Zbog igramo se. Ja 5 godina. A kako se zoveš? Ajdin. Ajdine, gdje si ovo danas došao? U školu. U školu, kako ti je u školi? Sino. Voliš li dolaziti ovdje? Volim. Zbog čega? Se igramo. Izuzetno nam je drago što i naša djeca u Gornjoj Koprivni mogu prisustvovati, znači, samom tom vidu predškolske nastave, odnosno vrtiće i za našu djecu, ne samo u gradskoj sredini, nego i u ovoj sredini kao što je naša. Moje djece se u potpunosti promijenilo za ovih mjeseci i po dana koliko već pohađa ovaj obdanište i željela bi napomenuti da ovo ne bude samo pilot projekat, nego da zaživi u svim našim školama, da i u buduće imamo po jedno odjeljenje preškolaca. Ni ostali roditelji ne kriju zadovoljstvo jer bi svakodnevno morali putovati i po 30 km. Sve i kada bi bilo mjesta u jedinoj ustanovi za predškolski odgoj u Cazinu, dječjem obdaništu čiji je maksimalni kapacitet 125 djece. Mi smo proveli jedno istraživanje u općini Cazin i došli smo do podatka da 3000 djece, znači imamo od 3 do 6 godina, koja nikada nisu pohađala vrtić, niti su bila obuhvaćena bilo kakvim programom. I zbog toga smo došli na ideju, znači, da pronalazimo nove načine, mogućnosti, dakle, da se kroz druge programe, dakle, kraće, toj djeci omogući barem neki kratkoročni program i da oni budu uključeni u to. Stoga su javni poziv UNICEF-a, obzirom na trenutni obuhvat djece predškolskim odgojem od nepunih 5% u Cazinu, vidjeli kao mogućnost da se ovaj vid odgoja i obrazovanja uključi što više djece. Projektom je planirano formiranje mobilnog tima koji će biti sastavljeno od dva logopeda, jednog psihologa i medicinske sestre. On će imati zadatak da obiđu sve grupe djece, da porazgovaraju sa djecom, da rade na otkrivanju eventualnih poteškoća u razvoju govora i ponašanja i da rade na rehabilitaciji postojećih stanja. Isto tako, oni će pružati stručnu pomoć roditeljima i upućivati ih na institucije na kojima trebaju potražiti pomoć u slučaju eventualno otkrivenih poteškoća. Projekat se realizira u 12 mjesnih zajednica, a u obdaništu se privodi kraju adaptacija još jedne prostorije. Po skraćenom planu i programu, odobrenom od Kantonalnog ministarstva obrazovanja radi 12 odgajateljica sa biroa rada. Roditelji su zadovoljni, hoće da surađuju, kažu da su djeca prezadovoljna, da se uče družiti, igrati, sad počinju, znači, ta socijalizacija. Smatram da je ovo veoma važan i bitno za djecu predškolskog odgoja sa svih aspekata njihovog razvoja. Za mene ovo je jedno veliko iskustvo, divno, znači mnogo, posebno ovako sa ovom djecom kojoj treba raditi s njima.
ovo je bitno da se djeca socijaliziraju, da se druže, da znaju dijeliti, da znaju igrati, da naravno i nešto nauče. Projektom je predviđen obuhvat 1920 djece. Nedovoljno da svi zainteresirani budu uključeni, no itekako značajno. U institucionaliziranom obliku obuhvata djece ove dobi sa odgojem, dobija se puno, dobiju se pozitivni efekti na ovom socijalno-ponašajnom planu. Dijete tu uči prve moralne kategorije observacijskim učenjem i dijete uči iz iskustva drugih, ne mora metodom svoje vlastite kože, nego promatrujući ponašanja drugih. Značaj projekta nesumnjivo je veliki za općinu Cazin, koja želi na što kvalitetniji način doprinijeti većem obuhvatu djece pred školskim odgojem. Općina je naravno zainteresirana da i u narednom ciklusu, i narednoj godini, i uopće u narednom periodu, da imamo mogućnost da sva naša djeca tog uzrasta prođu jednu tu edukaciju. I mi ćemo naravno tražiti rješenja u tom pravcu. Projekat financira UNICEF sa 48.000 maraka, a općina Cazin je uložila još nepunih 15.000. Svi očekuju da bi ovakav ili sličan projekat mogao biti i dalje realiziran, jer je riječ o primjeru istinskog napretka u jednoj oblasti. Drugo oko, pazi. Pazi da te nešto ne spasi. Treće oko kaže sretan put. I ne zamjeri što sam bio. Okrugo sam na sve strane. Mene svako djete zna. Kada dađu dvije crte, nisam sve već osmica. Padaj, padaj, svježi čum, bešumno se kreći. Kapu stavi bijelom svježi da bude još veći. Kapu stavi bijelom svježi. Super. Ja sam dijete, imam pravo na igru i druženje.